Tajnik zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje Stanko Zdravčević, kao i svi poljoprivredni proizvođači, pozdravlja ulazak Republike Hrvatske u šengensku zonu, odnosno ulazak lijepe naše u društvo bez granica i carinjenja. To što se tiče ulazak u Šengen, to je jedna, mora priznat, vrlo dobra stvar i za poljoprivredu i za građane, za općenito za državu Republiku Hrvatsku koja živi čak i od turizma i to vrlo dobro micanje graničnih prelaza i nestana granice, to je velika stvar. Kola će roba vrlo brzo, vrlo jednostavno, a to što ona kola, to će biti brže, trebalo bi biti dostave jeftinije i tako dalje. Znači, to je plus jedan solidan i veliki za izvoz naših roba, prema tome to je sigurno pozitivan rezultat. Što se tiče uvođenja eura, umjesto kune, Zravčević kaže. Što se tiče eura, ulazak u eurozonu, a sada tu ne znam šta poljoprivreda dobio, ali gubi. Sve se trgovalo sa eurom, sve se kupovalo u Hrvatskoj sa eurom, krediti su bile euru e, i u poljoprivredi, tako da eto, sad više nećemo moći preračunavati, iako je meni osobno žao kune. A što se tiče europskih poticaja u 2023. hrvatski se opg nadaju dobrome ima neke obećanja velik iz Evrope da ona će to jako dobro pratiti i ja vjerujem da će to biti tako zato što sam rekao pa mogu ponoviti mi sada 100% vodimo zajedničku evropsku poljoprivrednu evropsku politiku znači kako će biti power u Njemačkoj u Francuskoj i u austriji tako će biti i seljaku u hrvatskoj U istim uvjetima isto sve jest da oni veliki će malo više vući ali ja se nadam da i mi smo mali pa ćemo i mi nešto od toga kolača dobiti i vjerujem da je svjesna europa konačno ako mi nismo ali europa je sigurno svjesna da je ovaj rat vrlo, vrlo važno za poljoprivredu je pogodio i covid-19 da će konačno shvatiti da Europa i pojedine države moraju stvoriti takve uvjete biće sjajno za one države mi to možemo recimo da se proizvodi hrana da se prehrani osobno stanovništvo to je velika stvar i mislim da Europa tome teži Poljoprivrednici s velikom zabrinutošću očekuju 2023. u kojoj, između ostalog, istječe moratorij na prodaju hrvatskog državnog poljoprivrednog zemljišta strancima. Moram priznati, to je jedina stvar gdje nisam zadovoljan, gdje nismo ništa napravili, ama baš ništa. I siguran sam, evo, sjećite i možda ja neću više s ovim se baviti, ali vi ćete se sjetiti, mlađi ćete, zapamtite šta ću vam reći. Doći jedna uredba ono sada istječe i kad bude isteklo doći uredba iz Europe, neće se ni znati ni kada, ni koji ko zna koji će ministar biti. Zemlja će se sigurno morat prodavati u Hrvatskoj prodat će se po nalogu Evropske unije, ali ona prizna samo privatno vlasništvo, ništa društveno. Nažalost, niti sve protekle godine Hrvatske samostalnosti nisu iskorištene kako bi netko, a to znači prvenstveno Resorno ministarstvo poljoprivrede, potaknilo i omogućilo prodaju državnog zemljišta domaćim tvrtkama i OPG-ovima. I nažalost tu Hrvatska je zakazala potpuno, sto posto, ništa nije napravila, iako smo mi toliko borbu vodili, borili se da se prije, dok je ovaj grejs period, da se i čvrstano običano kod svih ministara, da će se prodati Hrvatska zemlja Hrvatskom seljaku, nažalost isto se nije učinilo i bojim se da ćemo biti konkurenciji, konkurenciji kad bude došlo u prodaju od EU, pojedinci će možda moći kupiti, ali nisu svjesni koliko će tu bogati poljoprivrednici iz Europe, a oni će imati ista prava kao i domaći građanin i pao i seljak, prema tome oni su financijski jači i bojim se da nećemo izgubiti zemlju da ćemo se vratiti u povijest kao nekada što smo bili u austrougarskoj